najbolji rođendan. Danas mišica Mandy slavi svoj rođendan i pozvala je sve svoje prijatelje u svijet sira. Ali što je to svijet sira? Upitala je Pepa. To ti je najzabavnije mjesto na svijetu. Imaš svašta, a sve što postoji napravljeno je od sira. A najbolji dio je dvorac od sira. Vidjet ćeš. I tako su svi krenuli prema proslavi. Dobar dan, dobrodošli u svijet sira. Pozdravila ih je gospođica Zečica. Je li netko već bio ovdje? Pa ja sam bila, bok! O, Mandy, pa to si ti. Drago mi je što te opet vidim. Evo, uđimo svi zajedno unutra. I tako su ušli u svijet sira. Dakle, rekla je gospođica Zečica, u svijetu sira sve ima veze sa sirom, rekla je Mandy. A mi ćemo za početak ploviti rijekom od sira, ponovno je viknula Mandy. I tako su svi se ukrcali u čamce od sira i krenuli ploviti rijekom od sira. Djeco, čvrsto se držite, rekla je gospođica Zečica kada su čamci zaplovili. Oprostite, gospođice, rekla je Pepa, jesu li ovi čamci napravljeni od pravog sira? Ma Pepa, ne, naravno da nisu. Oni su napravljeni od umjetnog sira. I tako su se oni vozili rijekom i ušli su u veliku planinu od sira. Gospođice Zečice, ponovno će Pepa, je li ova planina napravljena od pravog sira? Nije, Pepa, ovo je također napravljeno od umjetnog sira, ali sve je napravljeno kao da si ušla u pravi sir. Nakon što su prošli cijelu rijeku od sira, bilo je vrijeme da grupa sada ode na vožnju avionima od sira. Mandy je objasnila prijateljima. Ako povučete ručicu prema sebi, avion ide gore, a ako je gurnete od sebe, avion ide dolje. I tako su se svi smjestili u svoje aviončiće. Gospođica Zečica pokrenula je vožnju. Poljećemo! Kako je ovo sjajno! Svi su zajedno vikali. Gle, vidi tamo! I oni oblaci su napravljeni od svježeg sira. Ali vidi, ono je sunce! O, i mjesec! Ovo je stvarno super! Svi su bili jako oduševljeni. A kada je let završio, bilo je vrijeme da krenu u dvorac. To je onaj dvorac za koji je Mandy rekla da je najbolji. Draga djeco, rekla je Zečica, sada je vrijeme da se malo bavimo pravim sirom. U ovom dvorcu namirisati ćete pravi sir. Ovdje unutra nema umjetnog sira, Pepa. Kada su svi ušli unutra, pozdravio ih je djed Zec. Dobrodošli u dvorac od sira. Za početak ćemo pomirisati blagi sir. I tako kada su djeca pomirisala sir, dobro miriše i meni se sviđa. Djed Zec onjuši sir, ali nije osjetio nikakav miris. Sada je bilo vrijeme da isprobaju malo jači sir. Ovo je već bolje, rekao je djed Zec. Mirisali su i ostali. Ovo smrdi kao tatine čarape, rekao je Poni Doni. A sada je vrijeme za najjači sir na cijelom svijetu. Djed Zec podignuo je poklopac trećeg sira i onjuši ga svom snagom. To ja zovem pravim sirom. Dođite, djeco, probajte. Mandy je trebala pomirisati super jak sir. Ovaj miriše najljepše na svijetu. I tako kada su ga svi pomirisali, složili su se za Mandy. A Mandyna mama kaže,
Ovo je baš zanimljivo. A nakon dvorca od sira, bilo je vrijeme za tortu. Od sira! Viknula je Mandy. Moja omiljena torta! Jupi! Svi su viknuli uzbuđeno i otpjevali Mandy sretan rođendan. I tako je proslavi bližio se kraj. A izgleda da je svima bilo zabavno u svijetu sira. Čiča miča, gotova je priča. Pozdravlja vas vaš prijatelj Zmajo. Bok!